Dobar dan, drage učenice i dragi učenici 7. razreda. Dobrodošli. Ja sam Anita Hršak i održat ću vam nastavni sat povijesti. Tema našega sata je parlamentarni život u Habsburškoj monarhiji i Hrvatskoj u drugoj polovici 19. stoljeća. Nakon ovoga sata moći ćete opisati obilježja Bachova apsolutizma s naglaskom na položaj hrvatskih zemalja, objasniti stavove stranaka na Hrvatskom saboru 1861. te objasniti odluke Hrvatskoga sabora 1861. Za rad pripremi udžbenik, pribor za pisanje, bilježnicu, mobitel ili tablet. U svakome trenutku možeš zaustaviti video i riješiti zadatke ili ponovno pogledati video lekciju. Kada vidiš sliku olovke, zadatak rješavaš pisano u bilježnicu. Na početku ćemo provjeriti usvojenost ishoda s nekoliko prošlih nastavnih sati. Na poveznici ili skenirajući QR kod riješi zadatak. Kada riješiš zadatak, nastavi s pregledavanjem videa. Ako ste uspješno riješili zadatak, ponovili ste da je novi car u Habsburškoj monarhiji, Franjo Josip I, 1849. godine donio oktroirani, nametnuti ustav. Dakle, to je ustav koji nije odobrio parlament. Potkraj 1851. car je ukinuo nametnuti ustav i uveo novi apsolutizam ili Bachov apsolutizam, smatrajući kako će tako bolje provesti reforme. Na početku sata, rješavajući zadatak, ponovili ste što je apsolutizam. A zašto sada naziv novi apsolutizam? Tim se nazivom željelo reći da nije riječ o apsolutizmu kakav je bio u 18. stoljeću, već o modernom i boljem apsolutizmu. Zašto je drugi naziv Bachov apsolutizam? Naziv je po ministru unutarnjih poslova Aleksandru Bachu, koji je bio na čelu apsolutističke uprave. Kakvo je bilo stanje u hrvatskim zemljama u vrijeme novoga ili Bachova apsolutizma? U Hrvatsku su došli činovnici iz austrijskog dijela carstva koji su govorili njemačkim jezikom, koji je od 1854. godine postao službeni jezik. Pogrdno su nazivani Bachovi husari jer su imali zelene odore slične odorama mađarskih konjanika husara. Raspušteno je Bansko vijeće. Prisjeti se, tko ga je osnovao? Osnovao ga je ban Josip Jelačić. Hrvatski sabor, kao i ostali sabori, nije zasjedao. Zabranjeno je isticanje nacionalnih obilježja, kao što su zastava i grb. Politički protivnici su bili praćeni, zastrašivani i zatvarani, a provođena je i cenzura tiska. To znači kontrola, a u nekim slučajevima i zabrana tiska. Bilo je i pozitivnih promjena. Spajanjem dijelova grada stvoren je jedinstveni grad Zagreb. Zagrebačka biskupija postaje nadbiskupija, a donijet je i opći građanski zakonik kojim je uvedena jednakost ljudi pred zakonom, sloboda trgovine, obrta i prometa, otvarane su nove škole, uspostavljene telegrafske veze, izrađeni urbanistički planovi. Zašto je došlo do sloma novoga apsolutizma? Teška gospodarska situacija, gospodarska kriza, siromaštvo, porezi koje mnogi nisu mogli plaćati, te poraz austrijske vojske u ratu protiv kraljevine Sardinije i Pijemonta, te Francuske, nagnali su cara da 1860. godine proglasi novi, također nametnuti ustav,
listopadsku diplomu. Tim je ustavom potvrđena jednakost ljudi pred zakonom te obećano sazivanje svih zemaljskih sabora i zajedničkog državnog sabora u Beču. Nakon ukidanja novog apsolutizma, u Hrvatskoj je za bana imenovan Josip Šokčević. Kralj je dopustio uvođenje hrvatskog jezika kao službenoga, otišli su činovnici, Bachovi husari, obnavlja se politički i kulturni život, na primjer, kazališne predstave se izvode na hrvatskom jeziku. Pokrenut je list Pozor koji će dugo vremena biti glavne hrvatske novine. Već smo rekli da je donesena odluka o sazivanju zemaljskih sabora, dakle i Hrvatskoga sabora. Usmeno odgovori na pitanja. Prvo, prisjeti se trodiobe vlasti. Koju vrstu vlasti danas ima Hrvatski sabor? Drugo, navedi najmanje dva razloga zašto je važno sazivanje Hrvatskoga sabora. Dok odgovaraš, zaustavi video. Nakon provedenih izbora, Sabor je započeo s radom u travnju 1861. godine. Ovaj Sabor, poznati kao Veliki Sabor, trebao je donijeti odluke o odnosu Hrvatske prema Ugarskoj. Prisjeti se koji je ban donio odluku o prekidu svih veza s Ugarskom. Ban Josip Jelačić. Sabor je trebao donijeti odluku o odnosu Hrvatske prema Austriji. Naime, bilo je pitanje hoće li Hrvatska slati svoje predstavnike u Carevinsko vijeće koje je bilo zajednički parlament u Beču. Sada uz pomoć teksta u udžbeniku, istražujući na internetu, pisano u bilježnicu riješi tablicu. Napiši stranke koje se pojavljuju na saboru, njihove istaknute članove, te koji su njihovi prijedlozi o odnosu Hrvatske prema Ugarskoj i o odnosu Hrvatske prema Austriji. Zaustavi video i riješi zadatak. Nakon toga nastavi s pregledavanjem video lekcije. Narodna se stranka zalagala za obnovu odnosa s Ugarskom uz uvjet da Ugarska Hrvatskoj prizna ravnopravnost, nezavisnost, samostalnost i teritorijalnu cjelovitost. Tražili su ujedinjenje Hrvatske i Slavonije s Dalmacijom, Vojnom krajinom, Rijekom i Međimurjem. Ne žele slati predstavnike u Carevinsko vijeće. Istaknuti članovi Narodne stranke bili su Josip Juraj Strossmayer, Ivan Mažuranić, Franjo Rački. O Ivanu Mažuraniću, našem prvom banu pučaninu, banu koji je modernizirao Hrvatsku, učit ćete na jednom od sljedećih sati. Na poveznici ili skenirajući QR kod riješi zadatak o Josipu Jurju Strossmayeru. Dok rješavaš zadatak, zaustavi video lekciju. Ideje stranke prava iznio je Eugen Kvaternik. Zalagali su se za samostalnu Hrvatsku koju bi s Habsburškom monarhijom povezivao samo vladar. Taj prijedlog imao najmanju potporu jer je tada bio teško ostvariv. Bili su protiv slanja predstavnika u Carevinsko vijeće. Osim Kvaternika, istaknuti član stranke prava bio je Ante Starčević, za kojega ste, sigurna sam, svi čuli. Pozorno pročitaj tekst na poveznici ili skeniraj QR kod te pisano u bilježnicu riješi zadatke. Prvo, kakvu je Hrvatsku želio Ante Starčević? Drugo, na kakve je probleme nailazio zbog svojega političkog djelovanja? Treće, kako su ga njegove pristaše prozvale još za života, a i mi ga danas tako zovemo? Četvrto, navedi najmanje dva primjera kojima ćeš potkrijepiti da Ante Starčević zaslužuje nadimak kojim ga zovemo.
Dok rješavaš zadatke, zaustavi video lekciju. Ante Starčević je želio samostalnu, slobodnu, nezavisnu Hrvatsku. Napiši u bilježnicu koje je godine Hrvatska postala samostalna država. Zaustavi video i riješi zadatak. Na Hrvatskom saboru 1861. bila je i unionistička stranka. Zalagali su se za bezuvjetnu uniju s Ugarskom, te protiv slanja predstavnika u carevinsko vijeće. Njihov istaknuti član bio je Levin Rauch, budući hrvatski ban. O njegovom daljnjem političkom djelovanju učit ćete sljedeći sat. Koje je odluke donio Hrvatski sabor? Sabor je prihvatio prijedlog Narodne stranke o obnovi odnosa s Ugarskom uz uvjete, što je prihvaćeno kao članak 42. Odgođeno je slanje predstavnika u carevinsko vijeće, traže ujedinjenje hrvatskih zemalja, a upravnim, školskim i prosvjetnim zaključcima postavljeni su temelji moderne Hrvatske. To su zaključci o osnivanju Akademije znanosti, sveučilišta, kazališta, muzeja. Vladar Franjo Josip I. je zbog odluke o neslanju predstavnika u carevinsko vijeće raspustio Hrvatski sabor. Ipak potvrdio je članak 42. Do 1865. Hrvatski sabor neće biti sazivan. Na kraju, važno je naglasiti da su iznesenim idejama i odlukama na Hrvatskom saboru 1861. stvoreni temelji moderne Hrvatske. Iste godine sazvan je Dalmatinski sabor u Zadru te Istarski sabor u Poreču. Hrvatski sabor će na svojim sljedećim zasjedanjima isticati potrebu ujedinjenja hrvatskih zemalja. Za ponavljanje, pisano u bilježnicu odgovori na pitanja. Prvo, tko je uveo Bachov apsolutizam? Drugo, navedi tri obilježja Bachova apsolutizma u hrvatskim zemljama. Treće, koja je odluka Hrvatskoga sabora o odnosu Hrvatske prema Ugarskoj? Četvrto, što je odlučio Hrvatski sabor o slanju predstavnika u carevinsko vijeće? A na poveznici ili skenirajući QR kod riješi zadatak. Za domaću zadaću zamisli da si zastupnik u Hrvatskome saboru 1861. godine. Odaberi stranku kojoj ćeš pripadati i napiši govor koji bi održao tijekom zasjedanja. Ne zaboravi u govoru napisati svoj stav o odnosu Hrvatske prema Ugarskoj i prema Austriji. Za učenike koji žele znati više, predlažem tri teme. Prva tema. Istraži tko su bili zastupnici u Hrvatskome saboru 1861. godine. Druga tema. Istraži rad Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. I treća tema. Istraži jesu li u tvojemu mjestu ulice, trgovi, škole, ustanove imenovane po osobama o kojima smo danas govorili. Ovo su materijali koje sam koristila pri izradi ove video lekcije. Drage učenice i dragi učenici, želim vam uspjeh u radu i do našega sljedećeg sata srdačan pozdrav!